Hvala vam, dragi prijatelji, i zaista je izuzetno zadovoljstvo pozdraviti ovakav skup i ovakvim povodom. Željko je zapravo, iako se nismo dogovarali koju ću pjesmu da pročitam, savršeno najavio pjesmu koju ćete čuti. Zove se Crno igralište i glasi: Kaži mi, najdraža, kako se to zove, kad crnilo nasele zvijezde nove, kada bljesne nešto gdje je bilo ništa sred nebeskog svoda crnog igrališta, negdje u nigdini gdje se prostor mreška, na jednom se desi kao sveta greška, da se rodi svjetlo, na sve strane bije, pohodi prazninu što zrake savije. U praznini silnoj privlače se tijela dahom kojim diše vaseljena cijela. Znam što ćeš mi reći, mutrija od sove, da se sve što stvara samo ljubav zove. Hvala vam, dragi prijatelji, uživajte i srećno. Hvala.